Dakle, ja na to nemam nikakvog utjecaja. Vidjeli smo kod odabira ministara, dakle, da je pitanje koliko je odabran kvalitetan kadar, tako da vidjet ćemo što će biti, onda ćemo komentirati. Dakle, ne mogu komentirati nešto što se još uvijek, pa mislim, moja očekivanja su naravno i želje da budu imenovani što kvalitetniji, stručniji ljudi, ljudi s integritetom, a hoće li se to dogoditi, ja na to ne mogu utjecati. Moja očekivanja su isto kao očekivanja svih hrvatskih građana, tako da, ali mi tu nemamo uistinu nikakvog utjecaja, a vidjeli smo i ono sve što se najavljivalo, obećavalo, da jednostavno se nije u ovom trenutku ostvarilo, tako da vidjet ćemo što će biti.